Nakon 3 godine pauze, napokon se vraćamo, i to ovoga puta u Bugalu. Zabilježite kalendare, jer 27. i 28.5. okupljamo najbolje tech firme i u dobrotvorne svrhe ih sukobljavamo u Counter-Strike-u. Svaka firma se natječe u ime dobrotvorne udruge po svom izboru, te će svojim plasmanom osigurati dio sredstava udruzi. Prijavi i ti svoj tim. Priča se da Lokastik dolazi u Zagreb samo da nam posude trofej na 2 dana. Možete li ih poslati za Split praznih ruku? Plan dio natjecanja u Bugalu održat ćemo i online natjecanje koje počinje 16.5. i traje sve do 21.5. U online dijelu natjecanja otkriti ćemo ždrijeb LAN finala u Bugalu. Požuri se i prijavi svoj tim do 9.5. na good.game/Zagreb ili dok ne popunimo sva mjesta za timove. Nakon toga se vidimo na tjedan dana online natjecanja i na velikoj LAN završnici 27. i 28.5. u Bugalu. Mi smo spremni, vi niste, jer vam pripremamo velika iznenađenja za natjecateljski tim i cijelu firmu, to jest sve navijače koji nam dolaze u Bugalu. Vidimo se!